U Novoj Azri, naslovnicu krasi pjevačica Rialda s kojom smo pričali o ženskim beauty temama, a ona vam poručuje da sebi uvijek budete na prvom mjestu. U velikom intervju bivša TV voditeljica i pjevačica Vlatka Pokos pričala nam je o svom životu u Kanadi, ali i o razlogu zbog kojeg se više ne misli vraćati u Hrvatsku. Vlatko Stefanovski otkrio nam je da od gimnazijskih dana živi od muzike. Indira Kučuk-Sorguć, književnica i umjetnica, sarajevski humor istinski počiva na humoru Mahale. Dado Polumenta otkrio nam je da mu nikada nije bilo slomljeno srce. I još, duga suknja je modni imperativ. Stiže sezona alergija, kišem, kašljem, šmrčem, kako da pomognem sebi. Ivana Brdar, volite svoje nesavršenosti. Darujemo vas i u ovom broju. Nova Azra, na kioscima širom Bosne i Hercegovine.